Danijela Trbović, nju svi znate sa televizije, vodi Dnevnik, Hrvatska uživo, treća dob, mir i dobro. Da. Tebe sam nekako zadužio da pročitaš knjigu Eme Donahue koja se zove Soba. Uh-huh. Dvije, tri riječi ću ja reći o toj knjizi, dakle to je... Pazi, neko nam se ubacuje, ono. Dakle, to je knjiga koja je u samo godinu dana prevedena na 40 jezika, koja je bila u najužem izboru za Bookera i koja govori o jednom roditeljskom odnosu, odnosu jedne majke i jednog maloga Jacka. Kako si ti tu knjigu doživjela i što si ti tu u stvari pročitala? Izvoli. S obzirom da sam ja završila fakultet, a jesi blagom gospodinu... Pa prošli put nisi bila, a jesi ti prestanca završila? Jesam. Ona bi će odavit. Onda ona je, ja nisam. A dobro, pusti njega. On je iz Hercegovine, taj je završio sve žive. Prvo bih htjela reći da nisam ni pitala kako se zove knjiga koju sam trebala pročitati. Kad sam vidjela da se kuća zove Lumen, rekla sam ja sam prava osoba za to izdanje. Naravno, stvar, jer si u pravim godinama i diplomirala. Tako je. Knjiga se zove Soba, rekla sam to mogu pročitati, taj dio stana mi je drag, jer da se knjiga zove Kuhinja, ne bih je čitala. Znam, kuhinje su teške. Kuhinje su teške sobe za žene. Tako je. Nakon ove nove emancipacije u kuhinje izgleda spadaju samo muškarci. Dakle, ove zadnje emancipacije. Soba je jedna mala soba. S obzirom da sam i dugo bila podstanar i to mi je blisko, a i dugo sam mater, to svi znamo, pa više struka korist od čitanja ove knjige. Riječ je o knjizi koja govori o zatočeništvu. Nije Fritz, ali jedna od tih varijanti. Dakle, žena koja je oteta i živi u 9 kvadrata sa djetetom koje rađa kao plod tog zatočeništva i neželjenog odnosa. Moram priznati, knjiga je pisana iz prizme djeteta, dakle, narator i kroz knjigu nas vodi dječak Jack, koji jedino zna za tih 9 kvadrata i to mu je cijeli život, postoje on, dakle, ja i mama i ja. To je cijeli njegov svijet. Moram priznati, kad sam počela s čitanjem, malo sam bila skeptična jer je to jedan specifičan dječji jezik, nije njanjasto, daleko od toga. Ali je jako emotivno. Je, vrlo je emotivno i bolje govori od mnogih odraslih muškaraca. Dobro. Zanimljivo je to da me vrlo brzo ta soba uvukla u tu svoju klaustrofobiju i taj svijet sobe i život malog dječaka Jacka, petogodišnjaka koji ne poznaje vanjsko je samo nešto što dobiva preko malog ekrana. Tu se isto pokazuje koliko je televizija važna u životu svake osobe, pa tako i djeteta. I to mi gotovo ove mozaične emisije. Mozaične emisije i emisije sa toplim i prijateljskim voditeljima, roditeljima, najmanje dva u jednom. Danas sam pročitala zadnjih 20 strana knjige nakon ćevapa s lukom. Htjela sam biti temeljita i sve ono što sam pojela nije utjecalo na ono što sam zatekla na kraju. Na percepciju. Ne? Knjiga je zanimljiva, vrlo je pitka, čitljiva je, a u svakom slučaju može vas obogatiti nekim promišljenjima i razmišljenjima i onako ambijent i atmosfera je prijemčiva. Doista, nakon određenog vremena poželiš ući u tu sobu i sudjelovati ovako vojajerski u životu majke, koju ne znamo kako se zove, i malog Jacka. A reci mi, ti bi tu knjigu znači svakako preporučila svojim prijateljicama. Ti moraš to pročitati. A dobro, pusti Idu, ona je još mlada, mislim. Pa mislim glede prijateljice. Aha, pardon. Ajde, pitaj, da li bi ona to voljela? Ida. Vidiš li se u sobi? Ovo je dio Fritzlu, to sam si od uvijek maštala. Dobro, ali tako... imaš sve ne trebaš ništa plaćati, sve ti je na to. Ne trebam čak ni dijete. Da, ova presterica mislim, tako... Zanimljivo je, ima tu svakakvih elemenata, način i govor su iznimno zanimljivi, slike, sve skupa. Dobro, ali činjenica je da mi u Hrvatskoj stvari nemamo knjigu koja govori o takvoj jednoj situaciji, ne, o jednom takvom odnosu. Ja se nadam da nećemo ni imati. Nadam se ne autobiografsku knjigu toga tipa, ali riječ je, dakle, sad ono što te ja hoću pitati, snaga majčinske ljubavi. Mm-hmm. Kako se ona mjeri i kolika je u stvari ta snaga? U ovoj knjizi se taj odnos jako dobro ocrtao, on je nosivi odnos cijele mm-hmm. ove priče, ali recimo, ono, ti si majka i koliko si ti spremna, dakle, žrtvovati sebe za dobrobit jednog tog mladoga, simpatičnog gospodina, kojeg eto čak i ja poznajem. Pa mislim, ja sam danas snimala emisiju koja se zove Kad djeca odu. Tako da ja imam snagu. Odu od kuće, ne stanu i... Kad djeca odu, onda kažu da život počinje kad djeca odu. Naravno da je snaga majčinske ljubavi iznimna i bezuvjetna.
sve dok ima 5-0 i radi ono što ja želim. Ali ovaj, činjenica je da je ovdje to doista potencirano i dato na jedan način i pokazano vrlo zanimljivo i jako. Mislim da to jest tako i u životu, prava majčinska ljubav. U ostalom, o tome ti možeš govoriti jer nema veće ljubavi od odnosa majke i sina. No, naravno, mene moja mama baš voli. On. Ali ono što te ja hoću još pitati, dakle, nekoliko stvari kojima nas ova knjiga... Seksa svoja... nema, ako ste to očekivali. Seksa nema, ako ima, to je kad dolazi stari Krampus, a on je u ormaru, ali nema. Lijepo. Ali isto tu rečenicu mi je rekla presirica kad je malo prije pričala, pa kad te je pitao kako si. Zato što smo žene u najboljim godinama i kad je o sobi riječ... Da, ali evo, samo na kraj da te više ne ispitujem, jer imam još ovdje troje ovih ljudi mladih koje ću tu sad... secirati, ne znam pogotovo tog Bogdana. On je diplomirao makroekonomiju. Ja sam isto diplomirala ekonomiju, tako da se to ne računa. A je li ti momak diplomirao? Je, i on je. Reći ćemo, izbacite uljeze iz ove grupe. Izbacit će se sam. Ništa zna radi to. Daniela, za kraj. Čemu nas... već gotovo. Pa, dobro, za sad. Čemu nas soba u ovom otuđenom, neemotivnom, zločestom i neprijateljskom vremenu može poučiti? Pa može nas poučiti o toj snazi emocije, o tome koliko je u stvari sve ono što je izvan nas i naše intime nebitno. Da kako da utječe, ali ako sami izgradimo neku emotivnu, emocionalnu sobu, život doista može biti drukčiji i sve ono materijalno doista nije toliko bitno koliko mi mislimo da doista jest. Isuse, pa ovdje nigdje napišu, hvala, nije imala čak pametno. Imam osjećaj da je saj baba još živ, kako, kad je sad čujem kako govori. Daniela, kako bi ti nekome rekla da pročita sobu? Da pročita sobu, možete biti sretni u 9 kvadrata, kao što možete biti podjednako nesretni u 220.